Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našima. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Gospodine, usliši molitvu moju. I vapaj moj tebi na dole. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Pomolimo se, Bože stvoritelju, otkupitelju svih vjernih, udijeli dušama sluga i službenica svojih ovdje poginulih otpuštenje sviju grijeha, za oproštenje koje su vas doželi. Ali slušajte, on ga je direkt ostupujte vam u pravi.